Evo, sve vas lijepo pozdravljam, hvala vam na strpljenju, ispričavam se na čekanju. Kako smo i najavili, nakon utakmice smo održali sjednicu nadzornog odbora, gdje smo donijeli određene zaključke, pa ću vam u skladu sa tim zaključcima pročitati priopćenje nadzornog odbora. Nadzorni odbor Hajduka u svom radu nadzire poslovanje i poteze uprave, te propitkuje i ocjenjuje, neovisno o javnosti vidljivim ili nevidljivim rezultatima, jesu li isti vođeni sukladno zakonom i temeljnim vrijednostima kluba. Nadzorni odbor pri donošenju odluka sagledava i zaključke kontinuiranog nadzora. Nadzorni odbor je utvrdio kako predsjednik uprave, gospodin Ivan Kos, nije prekršio zakon, ali je drugačijim tretiranjem sudaca, noćnim izlascima ovlaštenih djelatnika kluba, sa sucima prekršio temeljne vrijednosti kluba. Pregledom svih dostupnih činjenica, nadzorni odbor je utvrdio kako sucima nikada nije davan novac, niti se tražilo ikakvo pogodovanje. Temeljem navedenog, nadzorni odbor Hajduka dogovorio je sporazumni raskid suradnje s predsjednikom uprave gospodinom Ivanom Kosom, koji će nastaviti obnašati svoju dužnost do imenovanja novog predsjednika uprave. Nadzorni odbor će obavijestiti javnost o postupku odabira novog predsjednika uprave. U mandatu gospodina Kosa Hajduk je napredovao, financijski je stabilan, pokrenuti su projekti za unapređenje infrastrukture, provedena je reorganizacija akademije, te su stvoreni preduvjeti za daljnji razvoj. Predsjednik uprave gospodinu Ivanu Kosu zahvaljujemo na doprinosu u podizanju razine poslovanja kluba, te mu želimo puno uspjeha u daljnjem radu. Nadzorni odbor smatra kako ovim pokazujemo kako ne odustajemo od vrijednosti kluba, te borbe za bolji i pošteniji nogomet. Hvala. Eto, hvala lijepa, za nekoliko trenutaka i gospodin Kos će biti pred vama. Hvala.